veliko slavlje predaje Austro-Ugarske flote Narodnom vijeću novostvorene države SHS tragično je završilo na samom kraju Prvog svjetskog rata. Dok su stanovnici Pule i mornari na ratnim brodovima mirno spavali, noćnu je tišinu iznenada prekinula strahovita tutnjava. Rano ujutro, 1. studenoga 1918. moćni bojni brod Viribus Unitis zatresao se od podvodne eksplozije. Čeličnom divu nije bilo spasa, iako je s cijelom flotom pod hrvatskim zastavama prešao na stranu pobjedničke Antante. Zlosretni Viribus Unitis porinut je u more 1911. u Puli kao prvi moderni austrijski dreadnought. Istog su tipa bili i princ Eugen, Tegetthoff i Saint Ištvan. Kad su početkom 1918. Talijani potopili Saint Ištvan, glavnina flote usidrila se u sigurnosti pulske luke. Ondje ju je zapovjednik admiral Horthy 30. listopada predao izaslanstvu Narodnog vijeća iz Zagreba. Brodovi su izvjesili hrvatske zastave, a za novog zapovjednika imenovan je Hrvat Janko Vuković Potkapelski. Pulska radijska postaja izvijestila je saveznike, pa i Talijane, o toj promjeni, no Talijani su odlučili napasti. Kada su talijanski diverzanti uhićeni, zapovjednik Vuković oštro ih je upitao, zar mi nismo saveznici? I odmah zapovjedio evakuaciju ugroženog broda. Sam je ponosno ostao na krmi i časno, slijedeći pomorsku tradiciju, potonuo sa svojim brodom, iako se mogao spasiti. Računa se da je život izgubilo između 250 i 300 mornara, među njima najviše Hrvata. Podmukli napad na nebranjeni Viribus Unitis u danima mira može se smatrati pravim zločinom. Italija ga je poduzela da bi sljedećih dana lakše okupirala velike dijelove hrvatske obale. Diverzanti su se začudo spasili i odmah postali talijanskim nacionalnim junacima.